Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite Otvoreni studio. Bliže nam se Dan zaljubljenih, a s njim i humanitarni koncert u Osijeku pod nazivom Glazba čini čuda od ljubavi, klape Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj i orkestra Hrvatske ratne mornarice. S nama su danas u studiju organizatori koncerta Zvijezdana Penava Brekalo iz Inirvil kluba Osijek i Đuro Glogoški, predsjednik udruge 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan. Dolazi nam Dan zaljubljenih, s njim i koncert, klapa Sveti Juraj, wow. Da, to je jedna lijepa priča koju smo osmislili s Hrvatskim narodnim kazalištem. Ovom prigodom pozdravljam intendanticu gospođu Draženu Vrselja, koja je također organizator i ja bih rekla spiritus movens ovoga koncerta. Mi smo se dogovarale kao dvije žene da krenemo u takav jedan lijepi pothvat, jer klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj do sada još nikada nije gostovala u Hrvatskom narodnom kazalištu. I evo, postoje dvije plemenite svrhe koncerta. Prihod od koncerta namijenjen je prvo jedan dio prihoda, dakle pjevačima, mladim pjevačima koji trebaju usavršavanje. Doći će poznati profesor pjevanja, gospodin Giorgio, i on će držati sate za te pjevače i to je onako jedan dobar financijski pothvat za usavršavanje kvalitete našeg kazališta. A druga svrha koncerta je obnavljanje doma, u domu za djecu i mladež, dnevnog boravka za radnu i svakodnevnu terapiju djevojaka i djevojčica koje su štićenice tog doma. Zaista je ovo jedna lijepa humanitarna gesta. Tako je. A priču smo, evo, u suradnji sa gospodinom Glogoškim proširili i uključili i članove njegove udruge. Evo, na koji način ste se rasporedili, tko je što organizirao? Pa svatko je dao svoj doprinos u svemu tome. Najvažnije od svega je da je ovaj koncert humanitarnog karaktera i ono za što je namijenjeno da ispunimo taj cilj. Mislim da je to cilj i nama, kao i klapi Sveti Jure i orkestru Hrvatske ratne mornarice. Zašto baš Hrvatska ratna mornarica? Evo, oni su, kao što ste spomenuli, prvi puta ovdje u Osijeku. Jedna velika i čast, jedan veliki događaj zaista. Pa, klapa Hrvatske ratne mornarice poznata je ne samo u Hrvatskoj, već izvan Hrvatske. Često sudjeluju na mnogim događanjima koji su izvan Hrvatske, pa i na različitim kontinentima. Osobno poznamo članove klape dugi niz godina, jer osnovani su 2001. godine kad i naša udruga, a surađujemo zajedno od 2004. godine, tako da su često sudjeluju u našim organizacijama koje su vezane uz probleme hrvatskih branitelja, najtežih hrvatskih ratnih vojnih invalida, i na taj način daju svoj doprinos kao pripadnici Hrvatske vojske. Ulaznice su puštene u prodaju. Jesu, ulaznice su puštene u prodaju i neću reći da su gotovo planilo, ali mislim da još ima nekoliko i mogu se kupiti na blagajni Hrvatskog narodnog kazališta. A klapa Sveti Juraj je gostovala prošle godine u lipnju u nadbiskupijskom vikarijatu, također na jednom humanitarnom koncertu, također u organizaciji naše udruge Inervil klub Osijek. I tada je to bio koncert za pamćenje prema odjecima među publikom, tako da ja vjerujem da njihovi izbor i dolazak u Osijek će biti nešto što je od povijesnog značenja. Prvi puta u Hrvatskom narodnom kazalištu klapa koja je iznimno kvalitetna, s mnogim nagradama, s mnogim svjetskim gostovanjima, to će biti sigurno jedan jedinstveni kulturni događaj za sve građane grada Osijeka. A evo, preko gospodina Marka Bralića možemo prenijeti poruku da to zaista čine Osijeku s ljubavom. Ali ne samo Osijeku, nego svima koji vole klapsku pjesmu, ljubavnu tematiku, ljubav prema svemu što čovjek može voljeti u plemenitarne svrhe. Kada počinje koncert? Koliko sati? Koncert počinje, znači, 14. veljače u 20 sati u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku. Hrvatsko narodno kazalište je baš onako jedno lijepo, elegantno mjesto. Baš onako da čovjek sjedne i evo, sluša i gleda što se zbiva. Ja sam uvjerena da će to biti užitak za sve one koji uspiju doći do ulaznice. I ovom prilikom pozivam sve građane grada Osijeka, kao i sve one, ne samo iz Osijeka, nego
gdje god nas sada čuju, da dođu i pogledaju i poslušaju taj koncert, sigurno će uživati u to valentinsko veče. A evo, kao što smo rekli, jedna lijepa humanitarna gesta, znači sam prihod od ulaznice ide u dvije svrhe kao što ste najavili, tako da evo svaka čast na tome. Svi pretpostavljam znaju tko je Hrvatska ratna mornarica, tko je Klapa Sveti Juraj, ali idemo se prisjetiti jedne njihove lijepe izvedbe kako bi se malo zagrijali za to nadolazeće Valentinovo. Evo za sve dame večeras, za sve vas zaljubljene i one koji obožavate ovu lipu pismu s ljubavlju od Klape Hrvatske ratne mornarice. Ružo moja crvena, neubrana ljubavi, si bol jedina, suza moje mladosti. Recite joj da bez nje nestale su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje. Bez ruže crvene, recite joj da bez nje nestale su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Svaka čast, ljudi. Idemo zajedno drugu kiticu, može? Prošla je već godina, neubrana ljubavi, još si bol jedina, spomena mladosti. Recite joj da bez nje nestale su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. A poljupiva! Evo nas nazad. Jako lijepo su izveli ovo. Nadam se da će ova pjesma biti kad dođe ovdje u Osijek. Ali, pošto smo joj koncert najavili, idemo se malo prebaciti na vaše udruge, na vaš rad. Što se događa u vašim udrugama? Na čemu trenutno radite? Što nas očekuje u 2023? Pa udruga, kao i svake godine, ove godine radimo na pripremi i organizaciji. Evo,
mogu reći, jubilarne 20. zdravstveno savjetodavnog simpozija. Do sada su na 19 zdravstveno savjetodavnog simpozija sudjelovala više od 160 predavača na više od 140 tema. Također pripremamo i aktivnost duhovne obnove za naše članove i članove njihovih obitelji. I jednu aktivnost koju provodimo od 2007. godine, ranije se zvala Put istine o domovinskom ratu, sad se zove Ponosni zajedno u sjećanju, gdje posjećujemo sva mjesta i događanje iz domovinskog rata svake godine na drugom mjestu. A također ove godine smo krenuli sa pripremom dokumentarnog filma o 555 dana prosvjeda hrvatskih branitelja, kako je obilježavanje 10-godišnjice iduće godine, pa evo 20. listopada, znači da pripremimo taj dokumentarni film kao i fotomonografiju o prosvjedu hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji. U tim projektima će sudjelovati samo vaši, to jest članovi vaše udruge, ili će biti nekih vanjskih suradnika? Bit će i vanjskih suradnika, znači kao i u svemu što radimo od simpozija. Znači eminentni medicinski stručnjaci i svi ostali stručnjaci prezentiraju mogućnosti, znači liječenja, mogućnosti preventivnog djelovanja i sve ono što je zanimljivo našoj populaciji, općenito braniteljskoj stradalničkoj populaciji. Jako lijepo evo što održavate to sve. Što se evo događa kod vas u jednom ženskom klubu? Što da, naš ženski klub, Innerwear klub Osijek, ima 15 članica. Mi se međusobno družimo, prijateljujemo i nazivamo se prijateljicama. Mi smo jedan od 13 klubova u cijeloj Hrvatskoj. Imamo krovnu udrugu koja se zove Innerwear klub 191 Hrvatska. A na međunarodnoj razini pripremamo se za 100 godina postojanja Innerwear International. To je dakle svjetska udruga Innerwear koja postoji, evo 2024. godine slavit će 100 godina postojanja, osnivanja u Manchesteru. Tamo će biti veliki kongres, svjetski kongres. Pripremamo se i za to. A na lokalnoj razini pripremamo monografiju našeg kluba 25 godina postojanja. Mi smo sada u stvari u 27. godini postojanja, međutim COVID nas je koštao svih onih aktivnosti koje su bile predviđene za 25. godišnjicu. Vjerujem da će od Danu žena biti promocija monografije kluba. To nam je sad ovako neposredni cilj. Mi imamo svoje tradicionalne humanitarne djelatnosti, a to je posjet udruzi Novi dan, to je klub roditelja djece sa teškim invaliditetom gdje prema njihovim potrebama donosimo donaciju. I kažem, pripremamo se za godišnju skupštinu. Ove godine predsjedava Innerwear klub Varaždin, pa se nadamo jednom dobrom konstruktivnom druženju u 6. mjesecu gdje se sastaju prijateljice iz cijele Hrvatske. Nas je negdje 250 članica u 13 klubova. Evo, to mislim, bi bilo za sada. I ovih 15 je puno na jedno mjesto, a ne 250. Ne biste vjerovali što 15 žena može učiniti u ovom gradu. To su stvarno žene različitih profila, liječnice, pravnice, profesorice, knjižničarke, umirovljenice koje su još uvijek vrlo aktivne. A ja moram istaknuti još jednu činjenicu. Dobro. Evo, nakon 10 godina mi ponovno surađujemo s udrugom ratnih invalida i to opet na jedan humanitaran način. Naime, osnivačica kluba Innerwear kluba Osijek, gospođa Blaženka Bertić, koju ovom prilikom posebno pozdravljam, kao i ostale članice koje su bile u prvom timu, ja bih rekla, oni su već tada neke 2000. godine, 2001. imali zajedničke akcije. Nama je osobito drago što smo evo ponovo uspjeli ostvariti ovakvu suradnju, jer vjerujemo da je naš cilj i aktiviranje skupina našeg društva koja možda nisu uvijek na onom mjestu na kojem trebaju biti. Mislim da hrvatski ratni vojni invalidi su doprinijeli, tu uopće nema sumnje, naravno, izgradnji današnjeg društva, a dali su najviše što su mogli svoje zdravlje, a sada se uključuju evo kako bi kupnjom ulaznice podržali ovaj plemeniti cilj i opet dali obol ovom društvu i boljem životu.
Lijepo je i zaista, evo, kao što možemo vidjeti, prva suradnja pokazala se jako lijepom. Znači, nastavili ste. Nemojte samo čekati opet 10 godina. Nećemo. Biće tu planova. Ono što bi posebno naglasio ovdje, to je jedno zajedništvo pripadnika Hrvatske vojske, hrvatskih branitelja, civilne udruge i djelatnika iz kulture. Još jedan pokazatelj da tom jednom zajedništvu možemo puno toga napraviti u društvu i okruženju u kojem živimo. Naravno, i što nas je više, što nas više sudjeluje nekim događajima, to je veća šansa i naravno da se ispostavi da bude točno onako kako se želi, ali naravno i puno bolje i da doprinesemo na neki puno veći način. Evo, možemo reći da jedna i druga udruga djeluju i humanitarno, ali evo i promiču svoje nekakve stavove, ciljeve. Ono. Koje su zapravo evo, još neki ciljevi koji biste htjeli ispuniti, koje biste htjeli stići i ostvariti evo, u vašim udrugama? Postoji li nešto evo, što vam je onako neka dugogodišnja želja i što biste htjeli evo, u narednih nekoliko godina ostvariti? Pa mi kao udruga ne radimo samo u cilju interesa naše populacije, najtežih hrvatskih ratnih vojnih invalida i svih ostalih hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji. Radili smo neke projekte i radimo na projektima koji su općenito vezane za osobe s invaliditetom. Imali smo jedan projekt Sport i rekreacija u centrima za rehabilitaciju gdje smo znači, naši članovi udruge koji se bave sportom prezentirali su mogućnosti bavljenja sporta osoba s invaliditetom gdje nam je znači, cilj bio da dođemo u centre za rehabilitaciju gdje su na rehabilitaciji ljudi koji su nastradali u prometnim nesrećama, na poslu, na odmoru, na kupanju, bilo gdje i gdje im se život promijenio preko noći, znači u oko 24 sata. Mi imamo najbolje to iskustvo, znači razgovarali smo s tim ljudima, onda rekli da postoji život kao osobe s invaliditetom, najbolje na našem primjeru i da te ljude usmjerimo da se bave sportom i kad izađu sa rehabilitacije da se uključe u sportske aktivnosti klubove osoba s invaliditetom. I evo nedavno smo dali, moram reći, svoj doprinos Kineziološkom fakultetu ovdje u Osijeku gdje je sada od ove godine jedan projekt koji je vrlo značajan za djecu osobe s invaliditetom gdje će u budućnosti ti budući kineziolozi biti educirani za djecu s posebnim potrebama tako da ta djeca više za vrijeme tjelesnog neće sjediti sa strane na klupi već će biti uključene u aktivnosti tjelesnog odgoja i u budućnosti bavljenja sportom. Znači, osim što radite za zajednicu, pružate i neku potporu i nekako suosjećate s drugima. Što je obilježilo prošlu godinu? Koji događaj? Nešto što ste napravili? U radu udruge. Da, što je obilježilo? Pa, sigurno je obilježio humanitarni koncert Klape Sveti Juraj, koji je bio, prihod koncerta je bio namijenjen udruzi Buđenje. Koncert se zvao Pro Buđenje. To je udruga osoba oboljelih od Parkinsonove bolesti. I mi smo uspjele donirati 40.000 kuna za osiguranje pomagala, dakle za nabavku pomagala kako bi se unaprijedio život bolesnika s tom bolešću i osiguravanje fizikalne terapije. I onda smo boravile u prosincu prošle godine na jednom sastanku te udruge gdje je gospođa doktorica Tomić Svetlana podijelila pakete sa nordijskim štapovima. Da. Jedna od ideja u našem klubu je da se možda i mi počnemo baviti tako malo aktivnije, ja bih rekla nekom tjelesnom aktivnošću, pa da se pridružimo na nekom tečaju nordijskog hodanja koje je postalo prilično popularno u Osijeku. To nam je bio sigurno centralni događaj, ali nismo mi samo usmjerene na obavljanje nekih humanitarnih zadaća. One jesu u našem fokusu, ali mi se družimo, prijateljujemo, unaprijeđujemo i kvalitetu vlastitog života, ali uvijek otvorene prema javnosti. Tako smo u klubu imale prošle godine predavanje o zdravlju ženskog srca. Imali smo promociju knjige i druženje s književnicom Enom Katarinom Haller, koja nam je predstavila svoj roman i koja je pričala o tome kakva je to u stvari aktivnost, kakva je to vještina pisanja. Tako da imamo iz mjeseca u mjesec, družimo se jedanput mjesečno srijedom,
jedan sat, dva sata, gdje imamo uvijek neku temu o kojoj razgovaramo, koju promoviramo, o kojoj saznajemo više. Ono što nam je sigurno svima u Hrvatskoj cilj, kad su u pitanju naši klubovi, je privlačenje mladih žena. Privlačenje mlađih žena, djevojaka, to je sada i na razini, svjetskoj razini, nešto što se tematizira, naravno prilagođeno uvjetima u svakoj zemlji. Nismo isti, mi imamo članice u Indiji, tamo klubovi rastu kao gljive poslije kiše, mi smo u jednoj malo drugačiji situaciji, Europa drugačije reagira i zbog toga i radimo i na monografiji, da to bude u nasljeđe u baštinu sljedećim generacijama mladih žena koje će isto tako biti poduzetne i prije svega osjetljive za potrebite u našoj neposrednoj sredini. Ja ne mogu reći da mi djelujemo samo lokalno, mi djelujemo uvijek kad je to potrebno, kad je kriza. To smo dokazale nabavkom 7 kućica na Banovini, silnim sredstvima koje su nam darovale naše prijateljice iz cijeloga svijeta, akcijom iz srca Slavonije za srca Banovine. Uvijek nastojimo osluškivati one koje su u potrebi, pomoći u lokalnoj sredini i djelovati tako da nam to bude na radost, na ponos i na poruku svima koji se žele pridružiti našoj udruzi. Dakle, ja bih pozvala, ako smijem ovdje, sve mlade žene koje žele svoje talente staviti u službu prijateljevanja i služenja drugima, da nam se jave, da dođu na sastanak, rado ćemo poslušati i sigurno primiti svaku od njih koja je spremna uložiti svoje vrijeme u takve plemenite svrhe. Hvala vam još jednom. Idemo još jednom ponoviti, znači ulaznice se još mogu kupiti, koncert je 14.2. u 20 sati. Tako je. I zabava je zagarantirana. Sigurno. Hvala vam oboma što ste bili naši današnji gosti. Želim vam puno uspjeha u daljnjem radu i naravno da nam opet dovedete Hrvatsku ratnu mornaricu za sve one koji neće uspjeti doći do ulaznica. Hvala vam. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.